Mislim da možete malo elaborirati. Pa, prvi, drugi, treći, četvrti i negdje do osmi dan nakon izbora ponavljao sam tezu da je da su birači na parlamentarnim izborima pokazali SDP-u palac dole, a nekim kandidatima s naših lista palac gore. I drago mi da su tim kandidatima i članovima pokazali palac gore i očekujem da nakon izbora u stranci, kako ćemo ovaj put izgleda izabrati onako kako preferiraju naši glasači, da nakon toga krenemo u smanjenje ovih ostatka za HDZ-om i da ćemo ih u jednom razumnom roku prestići. Koliko će u posljedanju toga cilja biti otegotna okolnost što vam je novi član predsjedništva osoba koja je bila u zatvoru zbog korupcije? Istina, gospodin Sabo je svoju kaznu odradio. Međutim, ovdje u Saboru svaka borba sa HDZ-om i prozivka za korupciju mogla bi vam se vratiti kao bumerang da vi, što vi pričate u vrhu stranke, imate osobu koja je za korupciju. Da sam ja na mjestu naših konkurenata, ja bi tu činjenicu koristio u raspravama sa nama. Mislim da sam vam dobro govorio. Sasvim dovoljno i sasvim dovoljno. Možete li reći što ste bili argumenti? Dakle, ja smatram da su dvije stvari trenutno nerazmjerno ograničene. Jedno je pravo repliciranja na izlaganje predlagatelja, to se posebno odnosi na manje klubove, kod za nas taj problem nije toliko veliko kao klub. A drugo je neodržavanje tematskih sjednica radnih tijela, jer to sad već nije ono tjedan, dva, pet mjesec, nego što će početi biti trajno stanje, to je također nerazmjerno ograničenje. Ostalo je više manje po meni, tu se možda neke druge oporbene kolege neće složiti stvar komoditeta i to je razlog. Kako tako će mi stavio ideti tamo zvuk? Pa da je sve u redu, to su to vladajući s ovom većinom, mislim da je bilo 7, 5 i 1 suzdržan.